zanimljivim rasporedom do prvog dana, naravno, i prisjetit ćemo se nečega što nas je razveselilo u protekloj godini. Od posljednjeg sport festa puno toga se dogodilo u hrvatskom sportu, imali smo zaista razloga za zadovoljstvo. S nestrpljenjem smo pratili uspjehe hrvatskih sportaša, ali od svega onoga što smo imali priliku gledati je kompletna stvar od skače, i to je bio i najveći uspjeh hrvatskog sporta, ne samo u prošloj godini, naravno, nego do sada. Zato vjerujem da nema boljeg načina za otvoriti ovu sezonski sport fest, već ugostiti i izbornika hrvatske nogometne reprezentacije, gospodina Zlate Dalića. Svega onoga što se događalo na svjetskom prvenstvu i osvajanja srebra, naravno, lakše se prisjetiti svega toga uz ovu knjigu koja je ovdje pred nama, Rusija naših snova, i to je naravno povod, još jedan od povoda ovom gostovanju izbornika hrvatske nogometne reprezentacije ovdje na sportfestu. Pa evo, vidjeli smo ove kadrove, godina dana je prošla i više od toga, je li i dalje osjetite sve ono što ste osjetili nakon finala i danas. Hvala na pozivu da budem gost na Sportfestu, i koliko god i kad gledam ove isječke, emocije su uvijek prisutne, ponos, sreća, zadovoljstvo, jer je Hrvatska napravila sjajna druga na svijetu u nogometu. Osvajali smo titulu u košarci, u vaterpolu, u rukometu, u svemu, ali ipak nogomet je nešto što je ovaj put činilo Hrvatsku sretnom, ponosnom. I onda, nakon svega toga, da se to ne zaboravi, kako je naš običaj, da mi to sve zaboravimo jako brzo i da opet prevlada negativa, smo se u srednji sportske novosti odlučili na ovu knjigu. I ona je u biti moja zahvala našim igračima koji su za ovo sve najzaslužniji, mojoj obitelji koja je bila uz mene i naravno svim hrvatskim navijačima, da ostane nešto od toga što smo prvenstvo. Na obljetnicu osvajanja srebra nakon godinu dana vi gostovali ste ponovno u Rusiji, ovaj put na predstavljanju knjige, ali na ruskom izdanju također. To je također sjajno, ne samo za Ruse, već za sve one koji žele i tamo upoznati, naravno posebno još dodatno, hrvatsku reprezentaciju i sve ono što ste prošli na svjetskom prvenstvu. Pa to pokazuje koliko je hrvatska reprezentacija napravila veliki rezultat, da je tamo bio interes za knjigu, da smo ju preveli na ruski jezik i tamo je izdali. To je bilo zaista prekrasno i najljepših mjesec dana, ja bih rekao, u našem sportskom smislu, naše Hrvatske, gdje je Hrvatska bila toliko ponosna, toliko sretna, bila je najveća država na svijetu. I možda niko nije vjerovao u nas u početku, ali smo mi sa svojim ponašanjem, sa svojom igrom, sa svojim stilom napravili to da cijeli svijet vjeruje u Hrvatsku. I sigurno u finalu da je 95% svijeta bilo za Hrvatsku, bila naša podrška. Nažalost nismo uspjeli, ali moramo biti ponosni na ovo srebro. Mario, evo, za početak jedna insajderska informacija, je li uopće bilo teško nagovoriti izbornika na suradnju i proizvesti uopće ovakvu jednu knjigu? Hvala, dobar dan svima. Ma nije, uopće nije bilo teško. Tu je izbornik je napravio ono kako i vodi reprezentaciju. Vrhunski potis prvo je razmislio, treba li mu to, hoćemo li to raditi, na koji način, i onda je donio odluku i onda je bilo to fantastično napravljeno. Ideja je bila da ta jedna nestvarna, doista čudesna priča za sva vremena, a meni je čudesno od onog trenutka kako je uopće sve krenulo, kako je izbornik Dalić postao izbornik tamo, da u onoj dramatičnoj noći nakon utakmice Hrvatska-Finska na Rujevici, kako je odveo Hrvatsku
praktički imao na raspolaganju manje od 40 sati da reprezentaciju digne, da je dovede u red, da pobjedi Ukrajini i sve ono što se kasnije događalo je taj put koji je doista jedan vrhunski predložak za sjajan igrani film, znači to je i triler, i drama, emocija, sve ono što je Hrvatska napravila, svaka ta utakmica je bila drama za sebe i htjeli smo jednostavno da to ostane jedan traga knjige, zapis, trag za sva vremena, da tako ostane. Jedino je to mogao najbolje napraviti čovjek koji je to najzaslužniji za to, kojeg će izbori reći da su i reći u prvom planu su igrači, ali bez takvog izbornika to bi bilo nemoguće. I evo, a ideja je da je upravo to i da se za 50-70 godina da svi znaju nabrojit odmah sastavno Subašić, Ustanko, Strinić, Vida, Lovren, Rakitić, Modrić, Brozović i tako dalje, znači do Mandžukića, na kraju da svi, da ostane to kao jedan stvarno, jer svi i danas jako dobro znamo gdje smo bili tih dana, gdje smo gledali utakmicu s Argentinom, gdje smo gledali polufinale sa Engleskom, gdje smo gledali i što smo radili i kad je bilo finale, a pogotovo svi znaju što su radili na dan 16. srpnja, kada je bio ovaj veličanstveni povratak i tu vidimo tu snagu što su napravili Vatrni, da su izvoli na ulice, da je bilo i milijun ljudi samo taj dan, a onda sljedeći dan po svim hrvatskim gradovima, da su podigli cijelu zemlju, podigli to ono koje je bilo stvarno dovedeno u pitanje i zajedništvo Hrvatske i jedan taj ponos, samopouzdanje koje je vraćeno. Znači, to nije samo jedna nogometna priča, nego je fantastična priča o uspjehu cijele nacije. Kako je za vas iskustvo ovako, nakon velikog događaja, prenositi nekakve dojmove koje ste imali tijekom čitavog puta sa reprezentacijom, ne samo na svjetskom prvenstvu? Pa to je bio naš put, moj put s reprezentacijom koji je krenuo kako je krenuo i mene je zapravo dovio reprezentaciju. Ja sam rekao uvijek puno puta da je bilo dobro, ne bi mene to zapalo. Nije bilo vremena, bilo je neki tjesnost, pa je tako to ispalo i hvala Bogu sve se poklopilo. Nisam ja bio nikakav mađončar da se ja nešto preokrenuo nekim štapićem, nego jednostavno sam se našao na pravom mjestu u pravo vrijeme sa pravim igračima, vjerovao sam u njih, malo stvari posložio i nama se sve poklopilo zaista. Od prvoga dana kako skupa, oni su sa svojom kvalitetom zaslužili takve stvari, međutim, nažalost, u prošlosti nismo pravi rezultat koji je bio adekvatan njihove kvaliteti i ono na čemu sam ja insistirao od prvoga dana bilo je to jedno zajedništvo, jedna grupa koja ima svoj cilj i koja taj cilj se bori zajedno i to sam uspio. I na kraju krajeva taj rezultat i svaka pobjeda je davala snagu i mi smo bili sve bolji i bolji, sve kvalitetniji i kvalitetniji i jednostavno više nas niko nije mogao zaustaviti. Ali to je prvo red zbog kvalitete tih naših igrača koji je u svjetskim klubovima, koji imaju svaki tjedan takve utakmice i onda je došlo u svjetsko prvenstvo gdje je njihova kvaliteta, njihov talent došao do kraja. Na ovim isrcima je nekoliko zaista fantastičnih slika koje po meni su odraz svega toga što je bilo. Ova slika kad čine Versajko leži na zastavi je za mene najbolja slika sa svjetskog prvenstva i ona pokazuje svu emociju, svu strast, svu ljubav prema Hrvatskoj. Ona slika kad mi dajemo penal protiv Rusije, Rakitić, gdje 10 igrača trči zajedno i vidiš na licima njihovima emociju, sreću, zadovoljstvo. Jednostavno, koliko god vremena prošlo, emocije neće nikad proći. I zato mi je zbog te knjige drago, iako primak nisam bio, da se pojavim ponovo mediji, knjiga, nisam ja pisac, nisam ja ni govornik, ali eto, tako je to ispalo, da se to ne zaboravi. Jer mi smo skloni tome da nakon dva dana ništa ne valja, ide nešto novo, poraz dođe, a ko su oni, što su oni, to je bilo slučajno. Ali ne može biti u finalu svjetsko prvenstvo slučajno. Nije to prvenstvo općine ili mjesne zajednice. Svjetsko prvenstvo, Hrvatska u finalu, cijeli svijet tebe navija i ova slika. Ma nije se on poklonio mene, nego se poklonio Hrvatskoj. Hrvatskoj prezentaciji koja je...
Evo i Mario, za trenutak samo da se vratim na početak tog puta, fantastičnog puta, Mario je spomenuo taj trenutak kada ste preuzeli reprezentaciju. Jeste li u tom trenutku već znali da je to početak jednog sjajnog uspjeha Hrvatske? Kako su bila uopće vaše očekivanja? Što ste vi mislili u tom trenutku? Što se događa uopće s vama, sa reprezentacijom? Je li vam to trebalo? Pa da sam mislio, možda ne bi preuzeo. Nisam mislio ništa. Dobio sam šansu. Šansu čekam cijeli život. Ja sam sportaš. I znam da imam kvalitetu. I vjerujem u tu reprezentaciju, vjerujem u sebe. I nije bilo puno vremena za razmišljanje. Jer kad ću ako neće sad, više mi zapas neće, idem sad probati, dati se od sebe. I onda moja izjava možda na aerodromu, kad sam prvi put se sreo sa igračima, sa medijima, da vjerujem da možemo, da ćemo napraviti u Ukrajini nešto, je možda bila prvi okidač. Da su i drugi počeli malo vjerovati u to, jer bila situacija zaista loša. I nakon toga je krenuo sve bolje. Mislim da čovjek šansu treba dobiti i zaslužiti, kad dobiješ treba iskoristiti. A ako ne vjeruješ u sebe, onda ne možeš to napraviti. Ja sam vjerovao u sebe, u svoj rad. Ja sam 12 godina radio kao trener, hodao po svijetu, gradio svoje ime, svoj imidž, svoju karijeru. I uvijek u životu imaš neke ambicije pred sobom. I moja ambicija je bila biti jednog dana izbornik. Bilo mi je to nekako daleko, nestvarno, nemoguće, ali sam vjerovao u to. Evo, rekao sam hvala Bogu, poklopilo se, ispalo se kako treba i evo sad sam ja nakon svjetskog prvenstva živio i živim najljepše dane moje sportske karijere, moga sportskog puta, iako nas i drugi tjedan čekaju puno, puno teške utakmice, ali opet idemo hrabro i samo tako. Jedan detalj koji je evo sad mi pada na pamet zanimljiv nakon utakmice s Argentinom, nakon ove velike pobjede, vi ste se zapitali na koji način ipak spustiti igrača na zemlju, na koji način upraviti tu momčad ka velikom rezultatu. Pa evo možete nam otkriti malo dijelove, kako ste uopće to uspjeli napraviti, kako primiriti igrača da ne polete prije nego što to treba. Pa kad ti dođeš u slačionicu gdje su 23 igrača koja su vrhunske klase, igraju u svjetskim klubima, imaju u životu sve riješeno financijski u svakom smislu i tu je ego jako veliki. I onda je tu jedan problem kako ta ego savladati. Prvi moj sastanak i drugi bio je s njima da mi svi moramo svoj ego i svoj osoban interes staviti po strani. A posvetiti se sportu, kolektivu, reprezentaciji, cjelini i grupi koja će biti zajedno. I nije to tako lagano više u početku jer treba je to skupa složiti, uskladiti, napraviti. Oni su meni tu puno pomogli jer su neki od njih shvatili da njima to zadnja šansa neko veliko svjetsko takmičenje, svjetsko prvenstvo i oni su tu stvar podržali. Bilo je tu i sitnih problema i stvari koje nisu bile dobre, ali smo to u podu rješavali. Desio se slučaj Kalnić i ja sam rekao da ja danas nikad neću biti ponosan sa tom mojom odlukom. Nisam ja sretan bio zbog toga što se tako desilo, jednostavno nije to moj stil, ali sam morao to napraviti i nekad u sportu mora donijeti odluke u najtežim trenucima i za njih stati. Možda je dobra, možda nije, ali moraš donijeti i evo, do sad su odluke bile dobre i kvalitetne. Nakon Nigerije koja je bila meni nekakva moja i duševna hrana, 6 mjeseci, samo sam razmišljao o Nigeriji, kako se pripremiti, došla Argentina, dolazi veliki Messi, velika utakmica i mi pobjedimo sa 3-0. I čim smo došli u slačionicu, dolaze videa, dolaze i slike iz Hrvatske, toliko slave, toliko euforije, mi u slačionici u transu i ja među njima. I u tom trenutku ja se zamislim, ovo treba zaustaviti. Jer to je bilo u prošlosti uvijek tako, stalno napravimo euforiju, a euforija nikad ne nosi dobroga kao i tragedija. I što sad napraviti, ja se povučem u svoju sobu, razmišljam. Sad iz ove perspektive mi je malo to čudno kako sam uspio napraviti sam sobom. Ja kažem, mi to moramo spustati zemlju. Ako mi sad poletimo, ako mi sad odemo u nebesa, gotovo je. Neće mi dobro to završiti. Igrači svjesni da vrijede. Ja vidim da to možeš napraviti, ali moramo strast smiriti. Tad sam ja rekao, moram biti ponizni, moram biti skromni, vjerovati u sebe,
ali biti s obe noge na zemlji. I mislim da je to odlika svakog sportaša da ne poleti, ono da ga ne prebaci u glavi jer dođe bolan pad, a nama je to bilo puno, puno puta. I evo to se baš tako poklopilo da smo stali, smirili se i igrali dalje. I nisu mi nikoga procijenili, ali nismo ni sebe, mi su vjerili samo sebe. I to je bio taj put koji je kada se ispravim točim i to je ta slika o kojoj govorim na njom facama ljudi, vidite koja je to sreća bila i to nikad neće proći. Mi novinari često znamo napraviti izbornicima te medveđe usluge, dignemo naravno priču na jednu potenciju više, posebno kada se radi o tako velikim uspjesima. Možemo li mi na neki način pomoći ipak i Zlatko Daliću njegovu poznu? Možemo, ali mislim da njemu ne treba pomoć, jer vidi se u ovoj knjizi gdje je stvarno, recimo da je bilo minimalno 20, ako ne i više, ali baš ono krucijalnih, vrlo bitnih odluka koje su mogle usmjeriti cijelu priču na jednu ili na drugu stranu, ni u jednoj nije ne promašio ni malo, nego je donio svaku pravu, kao što je i poslije svjetskog prvenstva sve odluka koje je donosio. Odlično, tako da mislim da Izbornik to najbolje drži pod kontrolom. Ono što bi ja htio još samo naglasiti sa knjigom, mi nismo stvarno, kad smo kretali u svetu skupa, uopće nismo imali predložbu što bi ta knjiga mogla na kraju biti, u šta se pretvoriti. Mislim da je najveća vrijednost te knjige što je upravo bila svih kasnijih mjeseci, praši cijelu godinu, je bila faktor okupljenja i upravo ta svrha okupljenja puno ljudi. Promocije su bile, i to promocije isključivo na inzistiranje tih gradova domaćina, od Vukovara, Split, Šibenik, Dubrovnik, Mostar, Livno, do Trilja, Varaždina, znači Pule, apsolutno cijela Hrvatska. Na kraju je bila i u Moskvi i to moramo dati to poštovanje koje je Hrvatska zaslužila u svjetskom prvenstvu. Tamo je bio i izbornik Rusije, Čevčesov, znači čovjek kojem je Hrvatska uzela šovu, nema reći, ne. Prije utakmice s Engleskom, posle polufinala ušli smo u finalu. Što u tom trenutku? Kako je to izgledalo? Možete nam dati malo iz vašega kuta viđenja? Pa to je bila povijest. Prije te utakmice bilo je puno podcjenjivanja hrvatske reprezentacije, Englezi kakvi jesu, bahati, oni su rekli da se nogomet vraća kući. On nas sigurno pobjeđuju. I ja sam tad rekao da je Hrvatska sposobna napraviti taj iskorak do finale. Utakmica koja je bila jako loša po nas, pogotovo ulazak prvo poluvrijeme, primimo gol u petoj minuti i cijelo poluvrijeme se mučimo, imamo sreće. Jer da je dao Kane gol u nekih 30 minuti, 2-0, bilo bi teško se vratiti. Ali imali smo sreću i mi drugo vrijeme u potpunosti okrećemo utakmicu. Nitko nije mogao to vjerovati jer Hrvatska je prije toga dva puta žetke, znači puno umornija, ali naši igrači jednostavno nisu to osjećali. Oni su tu utakmicu igrali u transu, pogotovo drugo vrijeme žetke. I najvažniji gol u povijesti hrvatskog nogometa je 109. minuta Mario Mandžukić. Hrvatska ide u finalu svjetskog prvenstva. Među takvim velikanima, takvim silama da dođemo u finale. A oni svi velike face frajeri su već bili kući. Messi, Ronaldo i Neymar. Ali grupa, cjelina i Hrvatska ide u finale. I to je sigurno za povijest. To je sigurno za... Ostaje usjećan svima. I nakon te utakmice, emocije su držile vrhunac, jer odigrali smo najveću utakmicu u povijesti hrvatskog nogometa, do tada. I dolazi to finale. I u tom finalu mi smo možda odigrali najbolje prvo poluvrijeme u cijelom svjetskom prvenstvu. Ali nismo uspjeli dati gol, nismo uspjeli biti bolji od Francuza. Izgubili to finale i zbog toga sa Englezima polufinale je najveća utakmica hrvatske reprezentacije. Eto, došli su i na korak do osvajanja svjetskog naslova. Prije toga također na europskim i svjetskim prvenstvima su igrali bitne uloge neke od njih u prethodnim momčadima. Kako je izgledao taj sastanak prije finala? Pa ja sam pokušao sam taj pritisak koji nosi to finale skinuti sa njih
rekao sam im u finalu smo, cijeli svijet nas gleda, cijeli svijet navija za nas. Uživajte u nogometu, ovo ste vi zaslužili svojom kvalitetom, svojim igrama. Nemojte biti sad u pritiskom finala, da moramo, daj Bože mi to dobijemo, ali jednostavno igrajte, uživajte u nogometu, gleda vas cijeli svijet. I tako je bilo prvo poluvrijeme, zaista možda naša najbolja utakmica. Neću se vratiti na suca i nisam kasnije to puno potencirao, možda te dvije odluke su bile malo traumatične koje su smjerili u krivom smjeru. I drugo poluvrijeme nije bilo snage, nije bilo više energije, se vratimo u igru. Izgubili smo, ostali smo na drugom mjestu. Bili smo tužni, bili smo začarani, pa ako si došao u finale, izgubiš to u finale, nije to baš bilo svejedno. U jednom trenutku bilo je 4-1 za Francuze i tad sam se malo pobojao da ne bude sad još koji gol, pa bit će onda finale veliki rezultat i katastrofa, pa sve će past u vodu. Ali eto, nije, 4-2 je završilo. Nakon finala, tuga, žal za prvim mjestom i to je trajalo sve dok nismo došli u Hrvatsku. I onda je uslijedio taj povratak u Hrvatsku. Nikad u hrvatskoj povijesti se nije toliko ljudi s tolikim emocijama okupilo na jedno mjesto. Zaista nevjerojatno je to izgledalo iz svih kuteva, pa evo kako je to izgledalo iz vašega, iz autobusa. Prošli ste taj čitav dan, sve dijelove od aerodroma do glavnog gradskog trga. Pa daj Bože da Hrvatska bude prvak bilo kojem sportu, prvak svijeta, bilo čemu, ali to što je bilo, taj dan se nikad neće ponoviti. Može biti milion ljudi, ali taj dan je bilo sve spontano, puno emocija. I takve emocije, takva strast više neće ponoviti. Mi nismo to očekivali u takvom mjeru, u takvom broju, toliko ljudi, ali kad smo sletili u Zagreb i krenuli prema trgu i mislim od kuzmi za pola sata. Međutim, kako mi idemo, tako dolaze ljudi, ne možemo proći toliko oko autobusa ljudi, ali ne samo svih dobi, muški, ženski, djeca i babe i dede i svi u dresima, svi pjevaju, svi sretni, svi veseli, niko se ne gura, niko se ne svađa, niko ne psuje, svi navijaju, svi smiju. I to je Hrvatska kako bi ja htio, to je Hrvatska kako treba biti. I to je Hrvatska kakva mora biti. Stalno smo u nekakvim podjelama, ovi, oni. A to je pokazalo koliko nam malo fali. Koji je ponosan, koji vjeruje u sebe, koji ima talenta, koji ima sposobnosti, ali nam fali nešto drugo. I to su bili dani kojim Hrvatska mora živjeti. I dođemo do trga nakon 6-7 sati, one emocije, ona sreća, gdje su ljudi čekali cijeli dan da vide Modrića, Rakitića, Perišića, Mandžukića i da nije bilo nijednog incidenta u Hrvatskoj. U Francuskoj je bilo mrtvih ljudi na dočeku, u Hrvatskoj nisu. E to je samo dokaz da pokazamo možemo, da imamo tu i sposobnost i da u nama to ima. Sigurno su to emocije koje ne mogu proći nikad i što se mene tiče nikad proći neće i dok god sam živ, ja ću ga danas sjetiti i zahvalan sam tim našim igračima za to što su oni preuštili i ja mogu sve moje iduće reprezentacije izgubiti, ali nikad ništa neću reći od tih igrača. Toliko su sreće donijeli Hrvatskoj, meni osobno, mene dovelo do drugog mjesta na svijetu, mene dovelo na poziciju drugog trenera na svijetu. I ja to ne mogu zaboraviti. I to su ti naši sportaši, naši nogometaši, ljudi koji su napravili toliko srđe svima nama. Sljedeća prilika možda za novi takav doček koji će nakon Europskog prvenstva, nadamo se, i osvajanju možda i zlata, pa kad smo već kod toga, nalazimo se na sredini od prilike kvalifikacijskog niza ili možda u ovom drugom dijelu. Pred nama su dvije velike utakmice, važne utakmice, kao što je to Mario rekao, reprezentacija igra u Splitu, nakon toga igramo protiv Velsa. Kakva je situacija okupljanja pred vama? Jeste li zadovoljni trenutačnim stanjem? Pa mi imamo svoj cilj, a to je Europsko prvenstvo. Kako do njega doći,
manje je bitno, bitno da imamo 15-16 bodova i da idemo na Europsko prvenstvo, jer obično nakon velikih takmičenja, nakon svjetskog prvenstva, nakon Europskog prvenstva, Hrvatska nije išla na iduće veliko takmičenje. I to je moj cilj da to popravimo. Nije lako, jednostavno, mi smo nakon svjetskog prvenstva doživjeli neka vrhunac u nogometnom smislu i naši igrači su potrošili jako. Ako pogledate sad prošlu godinu dana, malo tko od njih je nastavio u tom nivou, na tom nivou kako je bilo prije, ali polako se vraćamo. Imali smo sad Slovačku, Azerbejdžan, bio cilj 4 boda, mi smo ta 4 boda osvojili i možda u bolje raspored bodova nego su mislili. Ali smo kiksali kod Azerbejdžana i to sam rekao i rekao sam da to bila moja greška, ja toga ne libim se reći. Tu ja nisam bio pravi, nisam reagirao na vrijeme. I dolaze Mađari koji sam dobili u Budimpešti, dolazi velika utakmica u Splitu i nakon toga već mi možemo, ako budemo pravi, ove utakmice dobiti, riješiti pitanje kvalifikacija već sada. Međutim, idemo korak po korak i prvi su Mađari. Čekamo sad ovaj vikend kako će biti sa igračima. Imaju malih problema neki od njih koji ne igraju, nisu u formi, nisu u ritmu. Ali oni kad dođu za reprezentaciju, onda je sve se to okrene, oni su spremni, oni hoće, oni žele. I mislim da moramo ponoviti ono protiv Slovačke što je bilo u Trnavi, gdje je Hrvatska igrala sjajnu utakmicu, pokazalo da može, da dolaze i mlađi igrači i neminovno je smjena generacija, mora se napraviti jer za neki novi uspjeh, za neke nove dočeke treba nova energija, treba nova snaga, treba nova ambicija, trebaju gladni igrači uspjeha. I to polako radimo, na tome nije lako preko noći nešto promijeniti, jer mi nemamo veliku bazu, nas je malo i onda je to i malo tih ekstra kvalitetnih igrača i treba biti tu strpljiv, treba ići korak po korak. Nakon svjetskog prvenstva, nažalost, neki su oprostili od reprezentacije Mandžuk i Subašić i Ćorluka, neki su ozlijeđeni, tako da je puno toga se promijenilo, ali mi ne smo tražili alibije, Hrvatska ima kvalitetu, ima vrhunske igrače i može to napraviti. I ja jedno čekam utakmicu na Poljudu, puni stadion, navijanje, zajedništvo i to je ono što mi svi trebamo. Nadam se dobro utakmicu, nadam se pobjedi i da će biti nakon Poljuda korak bliže Europskom prvenstvu. Luka je ponovno tu, govorilo se puno o Rakitiću nakon njegova neigranja, kakva je situacija sa Ivanom Rakitićom? Oni dolaze svi, pa će imati situaciju kako bude. Ivan ima sad nekih svojih problema u klubu, nažalost. Imao je taj svoj peh, privatne stvari koje nije bio riješio na vrijeme. To je tako u tom životu profesionalnom, nije to tako lako. Međutim, dolazak za reprezentaciju je zaista ono što oni svi žele, što vole. I kad dođeš igrati svoju reprezentaciju, tebi ne treba veći motiv, veća čast. Jer ja sam rekao da svima nama reprezentacija mora biti svetinja, mora biti čast i iznad svega reprezentacija. I mi smo napravili rezultat jer smo rekli da je svih Hrvatska. Svako od nas mora svoj privatan interes, osoban interes staviti po strani, kako u sportu, tako i u politici i drugom životu. I to je ono što nas, nažalost, vraća natrag, taj privatan interes, osoban interes, a igrači kada dobiju reprezentaciju, to ostaje po strani i samo se bore za Hrvatsku, samo se bore za svoju zemlju, svoj narod. I to očekujemo u petak, u četvrtak od Mađara. Mario je spomenuo jedan dio tog hrvatskog ipak s druge strane problema što se tiče infrastrukture, nogometne infrastrukture, zaista postižemo nevjerojatne rezultate s obzirom da ipak nemamo pravi nacionalni stadion. Mislite li da se tu može napraviti nekakav pomak? Možda to nije pravo adresirano pitanje, možda bi trebalo pitanje ići predsjedniku HNS-a i ljudima iz Hrvatskog nogometnog saveza, ali vi ste tu, pa evo, kako su vaše razmišljanje u vezi toga, može li se napraviti neki pomak? Pa nije moje da se ja bavim s tim stvarima, da ja to komentiram. Kad smo se vratili iz Rusije, svi su govorili o svemu, bit će svega, do dan danas nema ništa. Niti stadiona, niti poboljšanja uvjeta, i to je nama problem. Mi smo tako talentirani, sposobni, vredni i to je ono sve što mi postižemo na osnovu toga.
i hrvatski sportaši su jedan od najvećih brendova Hrvatske. Stalno govorimo nema novaca, ima novaca, samo nema odgovornosti. I to je osnovna stvar. Jer sport služi puno više, jer puno daje. Tako da s te strane se da puno toga napraviti, ali mi ostalo kaskamo, čekamo, stojimo, obećamo. Evo ja se koliko sam u tijeku, godinu i pol je prošlo, nema ni na S stadiona. Kad je završeno svjetsko prvenstvo, onda su puna Hrvatska, bilo je Kineza koji je došao u Hrvatsku u svim segmentima društva, jer su oni tamo gledali po Hrvatsku u nogometu, pa su rekli ovi su malo veće selo tu kod nas, a oni drugi u svijetu. Pa mi tamo vidjeti, tamo ljudi rade sigurno dobre i brodove, i doktori, i znanost, i nauka, i to sigurno ljudi koji imaju sposobnost, pa ajmo tamo gledati. Opet je od toga ništa. Tako da, nama je da se mi sportaši borimo, radimo, treniramo, pravimo rezultate, a valjda će jednog dana i to se promijeniti, odnos prema sportu i lavljanju sportu. Privatni život, ako smijemo malo ući, i u taj segment nakon svjetskog prvenstva, nakon svega što se dogodilo? Ja sam nakon povratka iz Azije, bio sam tamo 7 godina, se vratio u Hrvatsku, htio svoj mir, a mir se izgubio do kraja, tako da sam moj privatni život se okrenuo u potpunosti. Nosimo se s tim, idemo, borimo se i ja znam kod nas uvijek ide iz krajnosti u krajnost i ako još ne do Boga izgubim trku dvije, bit će out, ali to je tako u životu, ja sam sve spreman i uopće nije to problem. Treba čovjek biti hrabar, vjerovati u sebe, u svoj posao koji radi i imati neku vjeru i to je to. A ovo drugo kod nas je neizbježno. Naravno, želim vam puno uspjeha u vašem privatnom životu, naravno u radu i želimo uspjeh hrvatske reprezentacije da vas vidimo na Europskom prvenstvu i proslavimo nove uspjehe. Dame i gospodo, hvala puno.